teško mogu vidjeti neki drugi razlog, doli taj da se spriječi novo izabrana predsjednica da dođe u posjet arhive i dokumentacije zadnja dva predsjednika. I to zato objašnjava Miroslav Tuđman, jer ne postoji jasan zakon kako se postupa s predsjedničkom arhivom prilikom primopredaje dužnosti. Mesečnu arhivu dijelio bez desklasifikacije medijima, haškom tužiteljstvu, da bi diskreditirao prvog hrvatskog predsjednika.